Isto tako, kažem, imali smo klijente kojima je cijena bila preogromna. U jednom trenutku, ne znam, sjećam se jednog klijenta koji je imao veliki pad upita i bila je naravno panika ogromna, što se događa, što se dogodilo, zašto je imao pad upita, što je agencija pogriješila. I onda smo malo pogledali i shvatili da u tom trenutku njihov glavni konkurent na tržištu je dao 50% popusta na sve svoje usluge. I naravno, krajnji kupci su uspoređivali ponude, vidjeli da konkurent je 50% jeftiniji, to je onaj dio price, i samim time su otišli kod konkurenata. Mi kao agencija nismo nikako mogli utjecati na to da li neki konkurent tog klijenta nudi 50% popusta. Mi kad smo njemu rekli probaj se boriti cijenom, ne, mi se nećemo boriti niti cijenom, mi smo super kvalitetni. A onda je to odluka koju je donio klijent i mi ne možemo biti odgovorni za cijeli rezultat, mi ćemo odraditi svoj posao maksimalno što možemo, ali mi ne možemo garantirati da će nekog koga smo mi recimo doveli sa Google oglasima, da će on na kraju kad dođe na web stranicu i kupiti, jer jednostavno ta ista osoba je otvorila i drugu web stranicu konkurenta i vidjela 50% nižu cijenu, i ako ne vidi razliku u proizvoda koji je to relativno isti proizvod, on će otići kod našega konkurenta, našega klijenta i tamo će uzeti tu uslugu.